Dragi moji vjerni gledatelji, srdačno vas pozdravljam na početku još jedne nove emisije Zlatni savjeta. Snimamo danas ovdje u mojoj župi Svetoga Stjepana, prvomučenika u Kompolju, Gospićko-senjska biskupija i Ličko-senjska županija. Tema današnje emisije – živčana napetost, nervoza. Svaka naša stanica, cijelo naše tijelo, fizičko i psihičko, isprepleteno je živčanim sustavom. Te živci djeluju kroz čitavo naše tijelo, svaki atom, na sve organe unutar našega tijela. Bez obzira šta mi mislili ili radili, naši živci rade i skupljaju u sebi napetost i mi osjećamo napetost na našem psihičkom i fizičkom biću. Svakodnevnim poslovima, događajima, teškim i neugodnim situacijama, bolestima, opterećujemo svoje tijelo, a prvenstveno svoj živčani sustav. Naši živci tada rade pod velikim naprezanjem i postaju napeti. Zato bi se svaki dan morali opuštati naš organizam, a posebno naš živčani sustav. Napetost živaca se stvara kroz funkcije našega čitavog tijela, a posebno mozga. Samo naše razmišljanje pokreće živčani sustav našega mozga, a onda se događa lančana reakcija kroz čitav naš organizam. Veliki je problem što je malo ljudi koji opuštaju svoje živce, misle da su njihovi živci jaki i da mogu sve podnijeti. Treba biti oprezan jer su živci kod svih nas vrlo osjetljivi i mogu pod navodnicima puknuti kada se najmanje nadamo. Osim toga, ne smijemo zaboraviti da živci najbolje rade kada su opušteni, jer je tada njihova funkcija potpuna. A kada naši živci rade pod napetošću, rade oni i tada i obavljaju svoju funkciju, ali ju obavljaju površno i djelomično. Kada ljudi osjete da su im živci postali pod navodnicima tanki, odlaze liječniku, dobivaju razne antidepresive koji će zaista pomoći. Ali prije nego i počnete uzimati, razmislite hoće li vam
te tablete riješiti napetost živaca. Ovi lijekovi, antidepresivi, ne rješavaju napetost živaca, nego i samo umrtvljuju. Nakon nekoga vremena ljudi koji uzimaju antidepresive osjećaju da su funkcije u njihovu tijelu postale usporene. Njihov mozak ne funkcionira optimalno. Ipak, ono najgore je da oni postaju ovisni o tabletama i bez njih ne mogu funkcionirati, normalno raditi. Ako se napetost nervoza živaca na vrijeme ne liječi, može doći do raznih zdravstvenih problema i tada ne možemo funkcionirati onoliko koliko bi trebali i sami željeli. Ovdje ne želim nabrajati bolesti koje se mogu pojaviti radi napetosti živaca jer ih ima jako, jako mnogo. Zato moramo učiniti sve da opustimo naše živce i izbjegavamo koliko je moguće sve radnje, životne situacije, prigode, kako bi sačuvali svoje živce. Najbolje je upuštanje živaca, bavljenje laganim sportom, šetnja na čistom zraku u šumi ili uz more, vožnja biciklom, plivanje, meditacija, čitanje Svetoga pisma, osobito Novog zavjeta, pravilnom prehranom sa mnogo svježega voća i povrća, izbjegavanje sukoba sa bilo kim, pa čak i kada ste u pravu. Kako vidimo, da bi naši živci bili opušteni, moramo uložiti mnogo truda i volje za to kako bi živci mogli obavljati potpuno svoju funkciju. Ima nekoliko vrlo dobrih ljekovitih biljaka za uklanjanje živčane napetosti, nemira, uzbuđenosti, nesretnosti, nezadovoljstva, obeshrabljenosti i razdražljivosti. U nastavku vam donosim 10 zlatnih savjeta kako i na koji način ćete pomoći vašim živcima da budu opušteni i da mogu normalno funkcionirati. Vidite, meni ne smeta ni ova kiša. Čaj od zobi. U 2 decilitra hladne vode stavite 3 velike žlice zobi, oljuštene ili neoljuštene. Promiješajte, stavite na peć. Kada prokuha, ostavite da vrije 5 minuta na laganoj vatri. Skinite s peći, poklopite i ostavite 30 minuta poklopljeno. Dnevno pojedite 2 puta ovu količinu zobi i popijte ovu vodu. Najbolje je ujutro natašte i naveče prije spavanja. Jedite tako 3 tjedna poslije toga, napravite pauzu. Jedite zob prokuhanu u vodi uvijek kada se pojavi nervoza, napetost ili kada ste pod velikim stresom. Zob sadrži proteine, vitamine, osobito vitamine B grupe. Od minerala sadrži kalcij, magnezij, natrij, silicij, željezo,
mangan, cink i bakar. Zob se nalazi na listi vrlo zdravi namirnica. Možete ju koristiti kao čaj, kuhano zrno, zobene pahuljice, mekinje ili brašno. Upravo radi mnogih svojih ljekovitosti, djelotvoran je kod ljudi koji su pod stalnim stresom. Jača zube i kosti, pomaže ženama u menopauzi, osobama koje pate od hormonske neravnoteže. Isto tako, ljekoviti sastojci zobi jačaju imunitet, pomažu kod nesanice, anksioznosti, depresije i nervoze i živčane napetosti. Čaj od zobi, kuhana zob, zobene pahuljice i kašu od zobi preporučujem trudnicama, ženama poslije porođaja i svim osobama koje su pod stalnim stresom, koji prouzrokuje živčanu napetost, nervozu. Čajna mješavina. Uzmite jednake dijelove cvjetova hmelja, biljke matičnjaka te korijena odoljena, odnosno valerijane. Pa dobro promiješajte. Zatim uzmite dvije male žlice ove mješavine i stavite u 2 decilitra vrele vode. Dobro promiješajte, poklopite i ostavite poklopljeno 15 minuta. Pa procijedite. Pa popijte po šalicu ovoga čaja poslije podne i sat vremena prije spavanja. Toplo i na gutljaje. Uzima se 3 tjedna i onda se može uzeti jedan od čajeva koje ću vam pokazati u savjetima koji slijede. Napominjem da nikada ne uzimate ovaj čaj ujutro, jer u njemu ima i odoljena od kojega se redovito spava, pa nećete moći obavljati svoje poslove kako bi trebali. Iznimno je korisna i ljekovita mješavina čaja od ljekovite kore drveta tahebo, drveta katuaba i aloje arborescens miller. Ako je nemate, uzmite aloju veru. Ali nemojte zaboraviti da je ova aloja 200% ljekovitija od aloje vere. Zato nastavite upravo uzeti ovu aloju arborescens. Odrežite svježi list aloje i stavite u hladnjak na otprilike +3. Najmanje 5 dana. Odrežite bodljike, nasjeckajte liste zajedno sa korom
izmiksajte i napravite sok. Štapnom mikseru treba dodati malo tekućine da možete samljeti, a najbolje je uliti malo čaja od taheba ili katuabe, pa sve zajedno izmiješati. Uzmite čašu, a to je otprilike 2 decilitra soka od aloje. Za tu količinu treba će vam nekoliko listova ove aloje. Sa ovim sokom od aloje dodajte i pomiješajte 2 šalice čaja od taheba i 2 šalice od katuabe. Čaj radite tako da u šalicu vrele vode stavite veliku žlicu usitnjele suhe kore. Poklopite i ostavite pola sata poklopljeno, pa procijedite. Ove pripremljene čajeve od taheba i katuabe izmiješate dobro sa ovim sokom od aloje i popijte tokom dana, tako da jedan dio popijete ujutro natašte, jedan dio tokom dana, a jedan dio pred spavanje. To je dodatak prehrani. Imunost i vitalne tjelesne funkcije nevjerovatno se povećaju, a nervoza nestaje. Ova mješavina od soka aloje i čajeva taheba i katuabe uzima se mjesec dana. Napravi se pauza od 2 tjedna i kura se može ponoviti. Poslije toga može se uzimati neki drugi od čajeva iz ove emisije. Čaj od korijena odoljena, odnosno valerijane. U šalicu hladne vode stavite malu žlicu nasjeckanoga suhoga korijena odoljena. Dobro promiješajte. Poklopite i ostavite poklopljeno 12 sati, najbolje preko noći. Prije pijenja čaj se podgrije i pije topao i na gutljaje. Odoljen je jako dobar za živce, djeluje umirujuće i opuštajuće. Možete ga piti i tijekom dana, ali samo ako ste kod kuće, jer se od njega spava. Preporučujem samo 2 šalice i to prije spavanja. Upozorenje, nemojte nipošto popiti više od 3 šalice ovoga čaja, jer u većim količinama možete naškoditi svome srcu. Uzima se 3 tjedna
napravi se pauza od jedan dana i onda se može uzeti jedan drugi čaj iz ove emisije. Ovaj čaj od Odoljena je stvarno jako dobar i djelotvoran. Ako ste pod stalnim stresom i nervozom. Povrtnica. Biljku povrtnicu ili drugog naziva crna rotkva dobro operite četkom i na dan ju pojedite zajedno sa korom. Možete ju pripraviti i na salatu ili iscijediti sok kojemu se doda malo svježe iscijeđenog jabučnog octa i maslinova ulja. Njezini ljekoviti sastojci stimuliraju rad jetre i žuči, a uklanjaju neraspoloženje, ljutitost i nervozu. Pomažu kod gihta, reume, išijasa, bolesti slezene, bubrega, pjeska u mokraćnom mjehuru. Smatraju ju vrlo ljekovitom biljkom. Kažu da je njemački pisac Johann Wolfgang von Goethe, jedan od najvećih svjetskih pisaca, kad se naljutio, pojeo je odmah jednu crnu rotku i tako se brzo smirio. Prah korijena i đirota. Ako se pojavi jaka nervoza zbog preopterećenosti i velike strke, korisno je napraviti kuru od 4 tjedna. Tako da pola sata prije doručka, ručka i večere uzimate po malu žlicu praha i đirota, uzimajući odmah poslije toga nekoliko gutljaja soka od kupina. Uzimajte ovaj prah i soke od kupina svaki dan, kroz 4 tjedna, a poslije samo kada se pojavi nervoza, živčana napetost. Evo ja ovdje pred sobom imam i đirot. Prije same upotrebe trebate ga samljeti u prah, bilo u mikseru ili u mašini za mljevenje kave. Isjedina šafrana, srčanika i đirota i žutilovke u bocu širokoga grla ili teglu od 2 litre stavite 20 niti šafranova cvijeta, 20 grama sitno nasjeckanoga korijena srčanika, 10 grama i đirotovog korijena, 5 grama cvjetova žutilovke i jednu veliku punu žlicu mljevene suhe narančine kore. Preko toga prelijte litru prvoklasnog francuskog konjaka. Dobro zatvorite i ostavite 2 tjedna na suncu i svaki dan dobro protresite. Nakon 2 tjedna procijedite,
ulijte u tamnu bocu i dobro zatvorite. Uzmite nekoliko puta tijekom dana po malu žlicu, ali dnevna količina ne smije biti veća od 5 malih žlica. Ova tinktura uklanja nervozu, a osobito je preporučujem starijim osobama sa slabom probavom. Tinktura Isusove krune, odoljena, hmelja, gospine trave i matičnjaka. U bocu sa širokim grlom ili staklenku stavite 50 grama biljke Isusove krune, pasiflore, 35 grama korijena odoljena, odnosno valerijane, 35 grama češerića hmelja, 25 grama gospine trave i 25 grama matičnjaka melise. Ulijte zatim 1 litru 70%-nog alkohola, odnosno prepečenice, najbolje loze, i dobro zatvorite. Dobro protresite i ostavite 2 tjedna na suncu, a svaki dan nekoliko puta protresite. Nakon 2 tjedna procijedite, ulijte u tamnu bocu, pa spremite na tamno i hladno mjesto. Po potrebi na dan uzmite po čašicu kod nervozne nesanice, opće nervoze, razni uzbuđenja, epilepsije, uznemirenosti srca, nepravilne cirkulacije i povišenog tlaka. Maksimalna dnevna količina ove tinkture je 2 male rakijske čašice. Tamjanovo ulje mirisi mnogi ljekoviti biljaka. Pozitivno djeluju kod svih oblika nervoze. Ipak, najviše preporučujem tamjanovo ulje, jer ono djeluje umirujuće i osvježavajuće. Preporučivala ga je i Biblija prije više tisuća godina, a i sveta Hildegarda od Bingena prije 1000 godina davala ga je bolesnicima kod raznih bolesti, a posebno živčani oboljenja. Ona piše da tamjan razbistri oči i očisti mozak, pa preporučuje sa meni tamjan. Dodaj lijepog brašna i malo bjelančevina, napravi male krušne kuglice, osuši ih na suncu ili ugrijanom crijepu. Stavi često ove kruščiće na nos i udiši miris koji će te ojačati, rasvijetliti tvoje oči i ispuniti i očistiti um. Tamjan sa vinom ili vodom. I poznati njemački liječnici
u Leipzigu i Frankfurtu. Radili su i preporučivali piće od tamjana sa vinom ili vodom. Evo toga recepta. Samljeti tamjan u prah, staviti zimi u čašu vina, a ljeti u čašu vode. Preporučujem da u 2 decilitra vina ili vode dodate malu žlicu tamjanova praha i pijete to ujutro natašte, u podne i naveče pred spavanje. Napitak sa tamjanom jača pamćenje i mozak, kao i želudac, a njime se najbolje uklanja nervoza. Najbolje je napraviti kuru tako da se pije svaki dan, ujutro natašte, tijekom dana i naveče kroz 3 tjedna po čaša vina zimi, a vode ljeti, dodavši malu žlicu praha od tamjana. Poslije ove kure se uzima prah tamjana sa vinom ili vodom samo kada se nervoza pojavi. Napominjem da se tamjan ne smije žvakati jer može naškoditi zubima i zubi mogu poispadati, a caklina na zubima se uništi. Zato je možda bolje da se tamjan uzima u kapsulama koje se mogu nabaviti u ljekarnama pod imenom K15. Dragi moji vjerni gledatelji, tema današnje emisije bila je živčana napetost, odnosno nervoza. Opisao sam vam detaljno ovo zdravstveno stanje i donio savjete i pripravke kako ćete na prirodan način pokušati smanjiti živčanu napetost koja priječi organizmu da normalno obavlja svoje poslove. Pokazao sam vam kako ćete pripremiti pripravak od zobi, razne čajne mješavine, objasnio koje su biljke dobre za vaš organizam ako patite od živčane napetosti. Želio bi vam napomenuti da kod svakoga liječenja svih bolesti morate moliti, kretati se u prirodi, baviti se laganim sportom, promijeniti način života i pravilno se hraniti, jer sve to vam može pomoći za bolju kvalitetu življenja. A naravno, najvažnije korisno je za vaše zdravlje. Eto, za danas toliko. Sve emisije Zlatni savjeta koje želite ponovno pogledati možete pronaći na našem portalu laudato.hr. Do novog susreta, šalje vam obilje Božjeg blagoslova, čuvajte se i vidimo se.